Tako je, dobro vam jutro. Najavljujemo kulturnu špicu sutra od podneva od 12 sati ovdje na samom početku Bogovićeve. Imat ćete priliku upoznati ovaj projekt koji spaja dvije države, Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, dva grada, Zagreb i Sarajevo i dvije udruge. O samom ovom projektu nešto više će nam reći gospodin Ismet Efendić. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i svim vašim gledateljima. I izuzetno nam je čast da smo ovdje. Dobro jutro Hrvatska i da ovaj naš novi pilot program predstavljamo vama. A evo kako je došlo do toga da ovo uopće radimo. Pošto naša saradnja sa Napretka i Udruge za promicanje kulture traje već 10 godina. A Napredak ove godine ima i 30-godišnjicu svoju. A sve nam se ovo desilo. Covid, epidemija, potres Zagrebu, poplave. Dakle, mi nismo imali mogućnosti uopće da se izrazimo, da nešto Zagrebčanima, neki znak damo. I tako smo to sad zamislili, da neku optimističnu sliku, neku, nije nam baš samo do zabave, ali bitna je zabava koja daje poticaja da se ljudi osjećaju ponosni. Zato su mi smislili ovu kulturnu špicu. Jasno, a i u ovakvim trenucima nam treba pozitive. Što će dakle onda sutra posjetitelji i svi prolaznici moći ovdje vidjeti i čuti? Pa ovako, u prvom dijelu smo namijenili taj jedan blok koji je više onako na etno, znači glazba iz Bosne i Hercegovine koju će izvoditi naše specijalne gošće, sestre Selma i Alma, uz pratnju gitariste Fuada Abdulova, a u drugom dijelu, nakon tog dijela gdje ćemo imati od Sevdaha pa sve do Indeksa, ćemo u drugom dijelu imati nešto po izboru Ante Gele i njegovih pratećih, odnosno glazbenika, prijatelja, imat ćemo baš čast predstaviti Ivu Visković, jednu našu mladu, sjajnu glumicu i pjevačicu. Oba ova projekta i sav ovaj projekt je zamišljen i realiziran uz pomoć mene ispred udruge Ja bih, Gorana Štrbca ispred Napretka, jednog sjajnog suradnika, i Ante Gele koji se na to odazvao da mu se ovo sviđa. I mi ćemo na tome nastaviti. Jasno, vama ćemo se još za kraj vratiti, a pozdravit ćemo sada i gospodina Štrbca. Dobro jutro i vama. Dobro jutro i lijepi pozdrav svim vašim gledateljima. Evo, ja bih se samo nadovezao na ovo što je Ismet rekao. Dakle, ovo je projekt koji je na neki način nastavak onoga što Napredak cijelo vrijeme radi od svog davnog osnutka 1902. godine, odnosno od obnove rada. Ove godine slavimo, kako Ismet reče, 30 godina od obnove rada. Napredak je uvijek nastojao istaknuti ono što nam je zajedničko, naravno uvažavajući sve različitosti koje imamo, ali ono što Napredak cijelo vrijeme promovira je upravo to bogatstvo različitosti koje će dovesti do međusobnog razumijevanja i uvažavanja. Evo, na taj način i ovaj projekt doprinosi suradnji dvije države, dva grada i ovo već sve što je rečeno. Jasno, hvala vam puno i zato se veselimo sutrašnjoj kulturnoj špici. I na samom kraju čućete jednu izvedbu, a ovom prilikom bismo htjeli dakle i uputiti čestitku, pa prepuštam riječ gospodinu Efendiću. Pa eto, neka ova pjesma bude i za ovaj dan, prvi Bajrama, Bajram Šerif Mubarek Olsun, i naše sjajne gošće Selma i Alma će otpjevati jednu staru tradicionalnu bosansku pjesmu. Hvala vam puno, pridružujemo se čestitkama i pozivamo vas dakle sutra ovdje na sam početak Bogovićeve ulice na kulturnu špicu od 12 sati. Jelo janje sa sobom.
Ajme, da.